vjeverice. Meni treba garderoba za jesensko doba. Nema toga što sad ne bi znala. A sve te zanima i od kojeg materijala? Zanima me kaputić od suhe trave, košulja od lišća, neka ima duge rukave i kabance za jesenske kiše. Ništa više. Od mahovina hlače, cipele i natikače. Cipela i natikače. Jasna stvar, napravit će gospodar. A sad se krenu ono, smiješ da te zbunja. A ljudi stari prijatelji, prije nego što te zbunja, obrati se frizer. Saspao se suprug životni zbog svijeta, pa vijeća o sudbini čitavog planeta. Iz dana u dan postaje sve teže, iz naše šume životinje bježu. Moj podzemni stan jasno već svima preplavljen je raznim otrovima. Otrovi zemlje, slogu zrak, promijenili se okus svakom mjestu. Sve više sjeku stabla, pa sam neki dan u Krosni izgubio svoj mali stan. U potočiću mome imao puno smeća, moglo bi se napuniti 101 vreća. I mrtvica moje više nije slasna, ovo nam je poruka svima posve jasna. Ne možemo spasiti čitav ovaj svijet i ne možemo očistiti cijeli naš planet, a virus već ovako kad svoje dvojište pristojnosti. Mali stvari promjene čine i očistimo našu šumu od svake prljavštine. Nek zablista naš opet šumski doma svih najljepši na svijetu. Pitaju me Bosna šta je, što je volim, šta mi znači, neprolaznost koja traje, sunce koje neće zaći. Pitaju me Bosna gdje je, ima li do nje puta, samo slušaj srce želje, ono nikad ne zaluta. Pitaju me da li svijeta i kakav miris ruža, nema Bosne i širom svijeta, ne postoji takva ruža.
your mind.